roditelj, odgojitelj i njihovih obitelji, djeca. Nasilje korisnici trpe već 9 mjeseci. Dobivali smo čak i prijetnje oružjem ako nas se sretne na ulici. Zbog uvjerenja da je ovo loša demografska mjera, iako uvaženi demograf Šterc kaže suprotno, da je imala učinaka zato što 60% nas u mjeri se odlučilo za četvrto i više djece tokom korištenja mjera. Struka kaže da svake godine 16.000 ljudi unatrag 7 godina više umire nego se rodi. Demografski slom je najveći problem Hrvatske. Uz to povećava se iseljavanje Hrvata i useljavanje stranaca. Zbog navedenog, ova mjera se treba provesti u cijeloj Republici Hrvatskoj. Korisnici o prijetnjama i vrijeđanju u više navrata obavijestili su novogradsku vlast. Ali oni ništa ne žele poduzeti što se tiče toga. Rekli su da oni nisu krivi i da nisu ništa rekli loše protiv korisnika. Izuzev Ivane Kekin, 40.000 ucviljenih duša i njihov stav kojima potiču narodnu hajku. Do sada smo trpili sve uvrede upućene nama i našoj djeci, ali nakon javnog apela građanima da se počne ulaziti i razbijati po kućama korisnika, beba i djece, više se ne osjećamo sigurno u svom gradu. Stoga smo uključili i zagrebačku policiju. Ovim putem želimo upozoriti sve građane da razmisle prije oglašavanja na društvenim mrežama, jer ćemo svaku prijetnju od sada prijavljivati i tražiti zaštitu policije. 60.000 pratitelja, preko stranice se bavim većinom humanitarnim radom i većinom su pozitivne teme aktualne na stranici. Do momenta dok nisam objavila temu vezanu za roditelje odgajatelje, od tog trenutka je na mom blogu počeo rat. Majke su optuživale majke, koja je veća i bolja majka, koja više radi, koja manje radi. Smatram da su sve majke jednako vrijedne, pogotovo svoj djeci i svojim muževima. Stalno se uspoređuje mjera roditelj-njegovatelj sa mjerom roditelj-odgajatelj. Željela bih istaknuti da su to dvije potpuno različite mjere koje dolaze iz dva različita proračuna, državnog i gradskog, i o tim različitim mjerama odlučuje i različita vlast, znači gradska i državna vlast. Svi mi želimo naravno da roditelji-njegovatelji imaju apsolutno veća prava nego što sad imaju, ali sjedeći iza malih ekrana i Facebook profila nećemo učiniti ništa i nećemo pomoći pri povećavanju naknade roditelj-njegovatelj. I ukidanjem mjere roditelj-odgajatelj se neće povećati mjera roditelj-njegovatelj. Molila bih sve građane koji negativno, kako bih rekla, gledaju na tu mjeru roditelj-odgojitelj, malo više progledaju i otvore oči, jer gradska vlast u medijima često iznosi netočne činjenice, netočne argumente vezane za mjeru roditelj-odgojitelj, jer naravno ide im u prilog da govore negativno o tome s obzirom da forsiraju ukidanje iste. Našim prijetnjama i ugrozama koje doživljavaju prije svega putem društvenih mreža, i evo vjerojatno i ovaj njihov apel danas će pripomoći tomu, a i prijave koje su podnijele policiji, da se jednom s time prestane. Ono o čemu ja želim reći, da evo 6 dana nakon što je Visoki upravni sud donio presudu, naglašavam presudu, kojom je odluku Gradske skupštine Grada Zagreba od 9. prosinca prošle godine o mjeri roditelj-odgojitelj proglasio je nezakonitom i poništio je tu odluku, te je de facto na snagu vratio staru odluku bivše gradske uprave. Znači, u ovih 6 dana aktualna gradska vlast, prije svega gradonačelnik Tomašević, na neki način pokušavaju jednom PR-ovskom ofanzivom prikazati maltene da se dogodilo obrnuto. Zamagliti to da je odluka koju je Tomašević predložio, koju je gradska skupština, u kojoj on ima većinu, donijela, da je proglašena na meritornom sudu Republike Hrvatske, Visokom upravnom sudu, protuzakonitom i ona je kao takva poništena. Ono što je možda prilika pojasniti, da gradonačelnik na neki način u svojoj maniri zamagljuje istinu,
da želi to prikazati kao eto, nešto što će on vrlo brzo čarobnim štapićem promijeniti, maltene da mu je sud dao i zeleno svjetlo za promjenu. Sud mu nije dao nikakvo zeleno svjetlo za promjenu na štetu korisnika ove mjere. Pače, jasno je sud naglasio da je gradska vlast svojom odlukom prekršila i Ustav Republike Hrvatske i Zakon o jedinicama lokalne i regionalne samouprave i da je prekršila Europsku konvenciju o ljudskim pravima, protokol prvi. Prema tome, ukoliko gospodin Tomašević na isti način namjerava opet mijenjati ovu odluku, dogodit će se isto. Prekršit će opet Ustav Republike Hrvatske, zakone, prekršit će protokol, odnosno konvenciju o Europsku konvenciju o ljudskim pravima i mi ćemo biti primorani što drugo opet se obratiti Hrvatskom sudu i sud će opet poništiti tu odluku. Dogodit će nam se praktički da će, kao što je netko napisao ovih dana, Tomašević cijeli svoj mandat posvetiti tomu da na neki način se sukobljava sa najosjetljivijim sugrađanima, sa roditeljima i djecom i da gubi sudske bitke, naravno troši energiju, umjesto da radi svoj posao za koji je plaćen i za koji je izabran, a vidimo da ga ne radi, on će se jednostavno baviti tim pravnim bitkama protiv svojih najranjivijih sugrađana, roditelja i djece. Naravno, treba naglasiti ono što gospodin Tomašević cijelo vrijeme krivo shvaća. Onog trenutka kad pobjedite u demokraciji na izborima, ne znači da vi tu svoju vlast koju ste dobili legitimno na izborima možete obnašati kako vi hoćete. Pa da možete birati članove školskih odbora, ravnatelje upravnih vijeća, ravnatelje kulturnih institucija, članove upravnih vijeća, onako, telefonom. Poništite odluku kao sad prekjučer u umjetničkom paviljonu, ne Lejlu Topić, nego neku drugu, inače ćemo vas razriješiti. Bilo je to već i na Srebrnjaku, i u Muzeju grada Zagreba, i mnogim drugima. E, tako, gospodin Tomašević tumači da i ovu odluku koju je on naslijedio od bivše gradske vlasti može mijenjati mimo Ustava i zakona. E, sud je rekao ne možete, dakle, vi možete pobijediti u demokraciji na izborima, ali tu svoju vlast možete obnašati isključivo u skladu sa pozitivnim propisima Republike Hrvatske, dakle sa Ustavom i sa zakonom. Pa ja danas želim ovdje ne samo izvijestiti javnost o ovomu, nego na neki način i poručiti gospodinu Tomaševiću, ako kod njega iole još ima nekako racija i spremnosti na dijalog, da ne ishitri s odlukom, da nas ne dovodi u poziciju i roditelje i mene, da opet podnosimo tužbe hrvatskim sudovima, nego da možda zajedno sa vodećim hrvatskim znanstvenicima, sa udrugama, osmisli da se i ova mjera eventualno možda i poboljša. Možda da se nađe načina da bude bolja, a ne da se naprasno mijenja i da se naprasno poništavaju ona prava koja su stečena ranijim odlukama i upravnim rješenjima i koja se jednostavno ne mogu mijenjati. Možda je ovo nekako vapaj u prazno, ali nikad nije na odmet pozvati na raciju, pozvati na razum, pozvati na toleranciju i pozvati na dijalog, ukoliko, kažem, tog razuma, racija i tolerancije kod gospodina Tomaševića još uvijek ima. Evo, toliko. Ja ću vam možda podijeliti jedan kratki sažetak što u biti nosi ta odluka, na što se ona, ta presuda o poništenju odluke, na što se ona poziva. I iz tog ćete moći iščitati ukoliko dođe do ponovne izmjene odluke od strane grada Zagreba, bez poštivanja zakona, ustava i europskih konvencija, da ćemo mi opet na isti način obratiti se sudu.